Ratne godine za Dubrovčane su bile iznimno teške, no sam grad danas ne bi bio ono što jest da nije bilo hrabrih mladića koji su ga branili. Upravo njima u čast okupili su se njihovi nekadašnji suborci. Ovo je obljetnica nekakvih temeljnih postrojbi, ratnih postrojbi obrane Dubrovnika, samostalne bojne zbora Narodne garde. Tad je bila 11. samostalna bojna, pa je prešla u 75. pa onda imamo formiranu 116. brigadu zbora Narodne garde Dubrovnik, gdje mnogi ne znaju da smo mi imali tu brigadu. 26.5.1991. godine je formirana i njezin zapovjednik je bio Željko Pavlović, pokojni danas. Svojevrsna nasljednica je 163. brigada, ističe Jurković, koja je branila Dubrovnik u njezinim okvirima. Pripadnici Zbora Narodne garde bili su prisutni širom županije. Oni su prvi zauzeli i formirali obranu na graničnoj crti Republike Hrvatske. Koliko toliko, uspješno, neuspješno, danas to povjesničari mogu govoriti, ali je činjenica da je nekoliko dana, zapravo nekoliko tjedana, neprijatelj zaustavljen. I nije u onome momentu, u onoj prvoj navalnoj udarnoj snazi njihovoj, nije ušao u grad Dubrovnik. Bilo se dovoljno pripremljeno o tome govori i to da je Dubrovnik jedini grad u Hrvatskoj koji je u ratnim vremenima izdržao gotovo sedmomjesečnu opsadu i nije pao. Tijekom domovinskog rata na krajnjem jugu je živote izgubilo 29 pripadnika zbora, to jest oko 180 branitelja Dubrovnika. Iako su to bili teški dani, okupljeni su složni kad kažu kako se s ponosom sjećaju jer su svoj cilj ostvarili, obranili su Dubrovnik.